Putovanje u Indiju. Gonçalo M. Tavares. S portugalskoga prevela Tanja Tarbuk. Nećemo govoriti o svetoj stijeni na kojoj je sagrađen grad Jeruzalem, ni o najdragocjenijem kamenu u staroj Grčkoj, koji se nalazio u Delfima na brdu Parnasu, onom omfalosu pupku svijeta, koje moraš uputiti pogled katkad i korak, a misao uvijek. Nećemo govoriti o 3 puta najvećem Hermesu, ni o načinu na koji se u zlato pretvara ono bezvrijedno, zahvaljujući samo strpljivosti, vjeri i lažnim pričama. Govorit ćemo o Bloomu i o njegovu putovanju u Indiju, o čovjeku koji se otisnuo iz Lisabona. Nećemo govoriti o junacima koji su se izgubili u labirintima, ni o potrazi za svetim gralom. Ne radi se ovdje o pronalaženju besmrtnosti, nego o vrednovanju onoga što je smrtno. Nećemo kopati jamu da bismo pronašli središte svijeta, niti ćemo tražiti u pećinama ili na šumskim puteljcima ukazanja koje su Indijci obožavali. Ne radi se ovdje o gladovanju na vrhu svete planine, kako bi slabost i zrak, visina omogućili drhtavicu i dobroćudne bolesti. Radi se jednostavno o tome da se utvrdi kako razum još uvijek dopušta daleka putovanja. Govorit ćemo o Bloomu. Nećemo se izbliza diviti Vezuvu, niti bacati životinje u krater kako bismo umirili prirodne sile. Nećemo ubijati u vodi vječne mladosti, niti proklinjati imena bacajući ploče s prokletim slovima u vode Beta u Engleskoj. Nećemo govoriti o velikim piramidama u Gizi, o njihovim mnogim tajnim prolazima koji omogućuju ulazak ili bijeg ljudi. Nećemo govoriti o ruševinama Stonehengea ili Aveburya, ni o odviše točno raspoređenom kamenju na otoku Luisu. Nećemo govoriti o onim čudima rasutima pomalo po cijelom svijetu, o onim kamenim pismima što su nam ih stari poslali. Govorit ćemo o jednom čovjeku, o Bloomu i o njegovu putovanju na početku 21. stoljeća. Nećemo govoriti o strašnim prirodnim katastrofama u povijesti svijeta, potresi, tsunami i ciklone u Bangladešu, tajfuni na Karibima. Svijet podrhtava i rasapa se od požara i potopa, još od Noe barem. Nećemo govoriti o crnom kamenu u Meki, o 7 krugova što taj kamen traži da ih vjernik prijeđe oko trga. Govorit ćemo o Bloomu i njegovu putovanju od Lisabona do Indije. Nećemo govoriti o gradu Inka, Machu Picchu, nećemo govoriti o pećinama Lascaux, ni o njihovim djetinjim crtežima, ozbiljno prijetećima. Nećemo govoriti o kineskim konjima, ni o mitološkim bićima sa stijena u Ontariju. Govorit ćemo o Bloomu i o njegovu putovanju u Indiju. Nećemo govoriti o iznenadnoj pojavi patuljaka u pećinama Meksika, ni o stijenama u Koloradu, gdje se u kamenu grade kuće. Nećemo govoriti o stolovima s jednom nogom i o periodičnim posjetima onostranog kućama racionalnih građana. Govorit ćemo o putovanju u Indiju i o njegovu junaku o Bloomu. Govorit ćemo o netrpeljivosti koju je Bloom, naš junak, osjetio prema prošlosti, ustavši i otisnuvši se iz Lisabona na jedno putovanje u Indiju, gdje je tražio mudrost i zaborav. I govorit ćemo o načinu na koji je na putovanje ponio tajnu i poslije je vratio gotovo netaknutu. Nužno je spoznati zemaljsko djelovanje na dužinu svijeta i visinu neba, ali također je važno govoriti o onome što nije tako dugo ili visoko. Točno je da su Grci pokušali usavršiti kako istinu, tako i namjeru, no ideje su tek izdaleka bile nalik na promijenjene stvari. Ovo je trenutak da se Grčka postavi na glavačke i da joj se isprazne džepovi, dragi Bloome. Oprez ljudima koji odlaze svojevoljno i sretni. Pri prvoj akciji, ako je potrebno, bit će kadri ubiti. Oprez, dakle, Bloome, sa svojom voljom. Vodi brigu na ovom putovanju o načinu na koji postupaš. No Bloom ne odlazi sretan iz Lisabona, što već nije loše. Pogledajmo sada ovu drugu priču ili parabolu. Iz mnoštva izlazi čovjek koji trči prema jednoj imaginarnoj crti. Taj čovjek nije lud, nego je to mnoštvo. Da, ono je ludo. Čovjek trči dok ne naiđe na mačevaoca. Daju mu mač, on se bori i pobjeđuje. Sada mu se žuri. Mrtvac je iza njega, a u njegovoj glavi imaginarna crta prema kojoj treba krenuti. Zna da mora trčati stalno bez prestanka, ali nedovoljno da dosegne cilj. To je priča, gotovo.
Ali i priroda se pojavljuje i to često na ovom putovanju, vjetar recimo, koji možda izgleda kao neutralan element u dijeljenju sitnih smetnji bogatima i siromašnima, zapravo je spretan. Kod slabih izaziva hladnoću, a kod jakih je lagan lahor što ublažava pretjeranu toplinu. Do palača stiže kroz ukročene ventilacije, dok se na krhke kuće obrušava snažno kao oluja. Vjetar u nekim zemljama zlostavlja glavu onoga tko je pao i masira stopala onoga tko je visoko. Vjetar, dragi Blume, nije prirodni element kojem se može vjerovati. Štoviše, ako lice ima dvije polovice, jednu lijepu, drugu strašljivu, neprijatelji vide samo strah, a ljubavnici ono lijepo. To su u biti dvije posebne sljepoće. Specijalizacije koje se spontano javljaju u određenim trenucima. Istina je da tvoji preci, razgovaramo s tobom Blume, nisu izgradili planine, ali su mnogo ubijali, a neki su pripovjedali priče koje su do danas opstale. Uostalom, dobro je poznato ako nas je odviše strah ili smo odviše hrabri, nema vikenda ni dugih gozbi. Neki hrabri preci nisu imali ni jedan vikend. Čekat ćemo, dragi Blume, da narasteš i da zatim odeš ravno u stvarnost, ne zastajkujući. Jer nije dovoljno uhvatiti se u koštac s događajima. Ono što smo ti namijenili daleko je dublje. Nije dovoljno poznavati 7 teorija. Morat ćeš se uspjeti na 7 visokih planina. I još prijeći kontinente, kao da je zemlja vremenski produžetak kadar mjeriti tvoje dane. Prijeđi također vode, vrsni prijatelju Blume. Podijeli more na dvoje. More je sisavac, lađa, bodež za žrtvovanje. Jer kao i sve životinje i more je samo oholo dok ne nađe svoga gospodara. Govorimo o moru, ali možda su zemlja i nebo ti koji traže da ih se opisuje. Blum, blum, blum. Mogao bi optužiti bogove da posjeduju tehniku nadasve posebnog upravljanja, koje bi se u biti moglo sažeti u riječima: neka se sve odvije do kraja. Nećeš dakle moći, Blume, pridati preveliku složenost tom uzvišenom načinu sklapanja očiju, spuštanja ruku i odmaranja nogu. To su bogovi, Blume, ne tiče se to tebe. Bogovi djeluju kao da ne postoje, pa zato doista i ne postoje, i to krajnje učinkovito. Točno je da među bogovima postoji hijerarhija, baš kao i među grubim stolarskim radnicima ili među nosačima robe u nekim europskim lukama. I najjači među bogovima, ako je desnoruk, treba barem tu ruku za djelovanje. Postoje hijerarhije dakako i među cvijećem, korovom i božanskim. Od dobrote i od zlobe možeš sačiniti grafikone kompetencije, dijeliti medalje, ispucati više metaka u jednoga nego u drugoga. U biti, organizacija svijeta stvar je vojnih galona, a izvješće plaši, točno, jer ne znamo da li da mu naređujemo ili da ga slušamo. Ali govorimo još, Blume, o ironiji koju često koristimo, na koji način katastrofa ometa staru metodu primjene udaljenosti u svijetu. Iznad katastrofe, iz zračne točke gledišta, čovjek je kadar ironizirati, ali kad se nađe u katastrofi pod ruševinama, ironija će se posljednja pojaviti nakon instinktivne obrambene akcije, nakon očaja koji još izdaje naredbe i pokušaje i nakon posljednjeg krika koji označuje neuspjeh. Samo nakon tog krika vraća se ironija, u najboljem slučaju govoreći: umiram, očito je, ali svejedno zadržavam otmjenu distancu od svoje smrti. To je, Blume, u grubim crtama predstavljanje stare ironije, koju ćemo katkad koristiti da se ne bismo glasno smijali ili plakali. Iznutrica koja zaboravlja manje od glave, srce. Ako želiš informacije o prošlosti, Blume, razgovaraj s ljudima iz nekoga grada, ali ako jednom za svagda želiš iznenaditi prvotnu mudrost, provedi poslijepodne pokraj neke životinje, bez jezika. Ne može sve što se događa biti zapisano, to smo već naučili. No sudbina se posljednja usavršila. Sada brod i avion stižu na sigurno tlo zahvaljujući mehaničkom kompasu koji obično funkcionira za razliku od one sudbine, koja s obzirom na to da je drevni izum već pokazuje umor, čak i nekompetentnost. Srećom, osim svoje sudbine, nosili smo i prikladnu tehnologiju, reče neki kapetan, koristeći već spomenutu suvremenu ironiju. Jasno,
Čak i da se sudbina pojavi u mračnom stihu, bit ćemo na istome. Može avion uzletjeti ili pasti, oba događaja potvrdit će taj čudni stih koji ih je najavio. Upravo zato da se ne obvezuju kada nam šapću na uho, bogovi izbjegavaju jasne rečenice i konkretna obećanja. I premda nevjerojatno dobro govore naš jezik, nevjerojatno je kako ih ne razumijemo. Možeš li ti to shvatiti, Blume? Očito je da možemo vjerovati kako su neki jezici bliži ljepoti koju ima zrak kada je prazan. No jezik neke zemlje, ma koliko njezini stanovnici skakali ili molili u smjeru neba, nije mistično djelovanje koje ljudska bića povlašteno provode. Naprotiv, jezik, bilo koji jezik, domaća je i ekonomska djelatnost. Pjesma se u stvari izmišlja ne zato da zabljesne, nego da je skupo prodamo i jeftino kupimo. Ali kad ćemo početi govoriti o našem junaku, o Blumu i njegovu putovanju?